čežnja, nekakva nostalgija, tuga, pa može to biti radost ili sreća, onda odete na YouTube, uguglate ime Zrinko Kabretanić i jednostavno uživate u čarobnosti interpretacije poezije. Evo u ovom trenutku će on predstaviti se sa svojom autorskom pjesmom. Hvala. Budući da ovog pjesnika nešto malo i poznajem, znam slučajno njegovu pjesmu, pa ću napokon govoriti. Pjesma se zove u stvari Tell Me Something About Life, ili hajde da ti kažem nešto o životu. Života mi nije žao, niti se bojim smrti, već mi žao lasta, sunca, vjetra, svjetla što se vrti i svega što traje, snatreći se daje. Žao mi je dobra vina, svitanje ljepi u tišini, nedodirnutih oblaka u poletnoj visini, zvuka koraka za jesenskih kiša, sna u toplini doma. I dok smrt mi prijeti, ja zapravo uvijek živ ću biti, a ta čuda okolo će mrijeti. Evo, divno. To je to da našeg Zrinka, ne znam koliko ga radi slušatelji, gledatelji prate, ali mislim da svi možemo biti ponosni da neko iz našeg kraja na ovaj način interpretira poeziju, ne samo svoju, nego i svih poznatih pjesnika. Zapravo ono što njemu leži, mislim da on to na svoj način dokaže riječima, to jest emocijom.